Pazin se već jutros probudio na minus 7, Cerovlje i Lanišće na minus 8, a Učka na minus 9,6 stupnjeva. Temperature će padati i naredne dva dana. Ovako bi se trebale kretati u novogodišnjoj noći. Dok će u unutrašnjosti Hrvatske metostanice mjeriti i do minus 20, unutrašnjost Istre očekuje minus 15, a obalni dio minus 5 stupnjeva. Dojam hladnog vremena u Istri na Kvarneru pojačava će umjerena u prvom dijelu noći i jaka bura. Još do dana biće, znači još hladnije nego danas, a onda od petka da će se postepen porast temperature zraka, te već da će bura od petka značajno slabiti, ovaj, a za vikend da će se biti još malo toplije vrijeme, tako da će temperatura zraka za vikend u stvari porasti uz obalu čak do plus 10 stupnjeva Celsijusa, dok će unutrašnji biti do 5, 6, 7, recimo, ovisno o kojem dijelu pričamo. Za vikend očekujemo i topljenje snježnog pokrivača. Novih no, snježnih padalina za sada nema na vidiku. Biće nešto malo oborina za vikend, međutim, snijeg jer izgleda recimo samo u gorju, u nišnjim dijelovima ne. Biće to definitivno jedan od hladnih dočeka nove godine u posljednjih nekoliko desetljeća, a vjerojatno i najjači udar hladnoće ove zime. Zimkih udara uopće nije bilo, za razliku recimo čak i prošla zima bila topla, zlato topla od prosjeka, a čak smo biti prošle zime biti imali udare zime, znači još u studenom i u prosincu, dok su recimo ove godine oni izostali, a recimo evo, ove godine, znači evo sad došao taj zimski udar nakon Božića i nove godine. Stoga planirate u novu na trgu i iz istrameta poručuju. S ovim temperaturama teško da će vas ugrijati i pokoja kapljice žestice.